Sad da slijede zadaci u kojima treba prepoznati tip. Dakle, nisu sad posloženi zadaci po redu, po tipovima, nego jednostavno dan je primjer i na nama je da prvo odredimo tip, a onda riješimo dan je naziv. Dobro. Ajmo provati. Evo prva. Glavna stvar je prepoznati tip. Da vidimo koji bi to mogao biti tip. Da li to možda je jednadžba sa separiranim varijablama? Ili je to možda linearna? Ako nije nijedna tih dvije, onda možda mogu prepoznati kao homogene. A najlakša mi je bila separirana, tako, nema ni posla. Pa onda ću prvo nju provjeravati. Da vidimo, da li mogu zapisati kao sve sa y na lijevoj strani, a sve sa x na desnoj strani? Kako? Dakle, onda dobijem y, y crtica je jednako e na x kroz 1 plus e na x. To je separirano. Da, to je dakle i jest separirano. To vam dalje više ne zanima. Odnosno imat ću y dy jednako e na x dx kroz 1 plus e na x. Integrirati s lijeve i desne strane, na lijevoj će ispasti y na kvadrat kroz 2. A na desnoj, e sad ovaj integral, kako bi to mogli riješiti? Sve može nekom biti tehnika koja smo radili. Kako? Se može dati plus 1 uzeti 1. Ako to dam plus 1 i oduzmemo 1, onda ćemo imati 1 minus 1 kroz 1 plus n x. Kako ćemo riješiti 1 kroz 1 plus n x? Je li ovo tu lakše riješiti ili je ovo tu lakše riješiti? Pa ispada da je lakše riješiti ovo ovdje što sad tu već imamo. Zato što možemo pokušati sa substitucijom. Umjesto 1 plus e na x zapišemo t. Onda je dt e na x dx. I onda ovaj, imamo baš dt kroz t, odnosno rješenje ln od t, odnosno ln od 1 plus e na x plus c. Dakle, imamo ln od 1 plus e na x plus c. I to je onda rješenje u implicitnom obliku. Rješili smo se svih derivacija i nema više nikakvih integrala za ništa. Rješili smo običnu diferencijalnu jednadžbu i dobili opće rješenje obične diferencijalne jednadžbe, još trebamo uvrstiti i pronaći konstantu c koja zadovoljava ovaj ovdje uvjet, početni uvjet koji piše. Dakle, piše y od 0 jednako 1, to znači da je moj x jednak 0, a y treba biti 1 i da treba zadovoljavati ovo ovdje dan jednadžbu. Dakle, uvrstim. I dobit ću 1 na kvadrat plus 2 jednako je ln 1 plus e na nultu plus c. Dakle, slijedi c jednako 1 polovina minus ln od 2. Odnosno, nova je jednadžba implicitna koja zadaje funkciju y.
od x imamo y na kvadrat plus 2 je jednako ln od 1 plus e na x plus 1 polovina minus ln od 2. Ajmo prvo provjeriti rješenje. Imamo rješenje u implicitnom obliku, pa onda nije tako jednostavno provjeriti obično diferencijalne nažme. Ali ako ponekad je moguće dobiti baš ovaj oblik obične diferencijalne jednadžbe deriviranjem rješenja u implicitnom obliku. Dakle, derivirati. Provjera. Imat ćemo s lijeve strane 2y, y crtica kroz 2. A s desne strane 1 kroz 1 plus e na x puta e na x. Dobro. I ovo konstante nestaje. Vicenica se krati. Da li to odgovara polaznoj jednadžbi? Pa vidimo ovdje već to isto. Da se vratimo do polazne jednadžbe, sve što treba je pomnožiti sa 1 plus e na x i onda nam je sasvim jasno da imamo 1 plus e na x, y, y crtica jednako e na x, baš ona je ovo ovdje gore. To smo dobili. E sad, da li y 0 jednako 1? Pa, ako uvrstimo za x jednako 0, kao što se traži, imamo y na kvadrat kroz 2, ln od 2, plus 1 polovina minus ln od 2, dakle, to će biti baš 1 polovina, ovo tu se krati, i onda vidim da y na kvadrat je jednako 1, odnosno ispada da y može biti 1, ili 1 ili minus 1. Ako može biti 1, dakle, može biti, može da zadovoljiti ovaj početni uvjet ovdje gore. Odnosno, kad bi uvrstili 1, ova bi jednadžba tu bila zadovoljena. Ili smo mogli na drugi način odmah uvrstiti 1 i vidjeti da li imamo jednadžbu. U ovim online kolokvijima će vas se pitati, recimo, izračunaj koliko može iznositi y od 1, ako y rješava gore zadanu običnu diferencijalnu jednadžbu i gore zadani uvjet. Mi već imamo ovdje implicitni oblik, ovo što je uokvireno, i trebali bi sad samo izračunati y od 1. Dakle, koji je y kad x jednak 1? Pa ćemo to izračunati na sljedeći način. Čisto ćemo uvrstiti x jednako 1, a sve drugo ostaviti kako je. Dakle, ln od 1 plus e, e na prvu je e, plus 1 polovina minus ln od 2. Ovo su tu neki brojevi, e na prvu je neki broj, 1 plus e na prvu, dakle ovo je moguće izračunati kalkulatorom koliko je. Ja ne znam točno, ali moguće izračunati kalkulatorom. A do y na kvadrat, onda do y možemo doći onda kao y je jednako dvostruki, taj ln od 1 plus e, minus 1 polovina minus ln 2, i još drugi korijen. Može bi bilo plus, bilo minus. Plus. Ovdje na kraju može biti bilo plus, bilo minus. Dobro, plus jedna polovina, hvala. Dakle, ako vas je pitao koliko je možete bilo koje od ova dva rezultata navest, bilo plus, bilo minus. Sad možemo napisati ovako ili decimalni broj? Ako vam se traže broj, vi izračunajte decimalni broj ispočetka. Ali sad ja ovdje ne želim otvarati kalkulator, pa onda mi je lakše ostaviti u ovom obliku. Ne znam što koliko je rješenje. Ovo će prilike dati 1 cijeli nešto, minus... To, no. 1, teško mi rešimo, što smo spričali, jedno cijelo nešto, sigurno. Koliko točno? Ne znam točno. 1,3 ili 1,2, ne znam točno. Što vi kolega računate? Ajde, pravite. Da,
Znači, vi možete uzeti bilo 1,56 minus 1,56.